Dobrodošli u Autoklik. U današnjoj emisiji donosimo komparativni test Citroenovih DS Aduta. Testirali smo prvi Citroenov DS3 model. Od svojih DS početaka polovicom prošlog stoljeća, Citroen je objavom prvog DS modela dao do znanja kako je pogled u budućnost smjer kojim će se ići. Uz to što je imao svoj štih, DS je bio poznati po svojim tehnološkim istupima. Koliko nisu bili u krivu, govori recimo činjenica da je prošle godine spomenuti DS izabran od strane prestižnih autodizajnera u Velikoj Britaniji najljepšim automobilom ikada. Prelaskom u novo tisućljeće, mnoge marke, uglavnom zbog manjka inspiracije, sakrivene u ideji povratka u dobra stara vremena, posežu za super retro rješenjima i time, pucajući na nostalgiju i emocije starih kupaca, žele na jednaki način privoliti i nova potrošačka tijela. Naravno, u ovom naletu nakon 30 godina strpljivog čekanja one svoje prilike, ponovno se nametnuo Citroen sa svojim DS modelom, pokrivši tržište ponudom koja će zadovoljiti ljubitelje običnih, ali i onih sa dozom premium apetita, na način da ih ponuđeno u potpunosti može zadovoljiti. Možemo reći da je potez koji je povučen u vremenu teškog pada autoindustrije u konačnici ipak opravdan. Ah da, moderni DS današnjice vjerojatno iz inata nema isto značenje kao i original. Danas je to Different Spirit, što je finim rječnikom oznaka u autu koji je drugačiji nego uobičajeni istoimeni model bez oznake DS. U takozvanoj retro utrci DS inačica Citroena odgovor je na Fiatov model 500, kao i na Mini. Ulaskom u vozilo, svakako prvo što zapinje za oko su kožna sjedala koja izgledom i oblikom vuku na tvrdi sportski interijer neke jurilice. Iako su svojom udobnošću nešto sasvim suprotno. Složit ćemo se, to je ona prepoznatljivost i zaštitni znak Citroena, udobnost za svakoga. Inače, interijer odiše kako parfemom, tako i dizajnerskim duhom, dok je sama konzola preuzeta sa modela C3, ali naravno, evoluirana i dizajnerski uljepšana, što je po nama i logično. Iako je DS3 u kategoriji manjih automobila, naš je stav da dual klima uređaj nikako ne bi bio višak. Od ostalih detalja spomenut ćemo koristan, ali ne easy to use tempomat. Isto vrijedi i za daljinski upravljač za radio, na kojem jednostavno treba pamtiti puno sitnica. Da zaključimo, DS3 je svakako dizajnersko i tehnološko osvježenje u trenutnoj Citroenovoj ponudi i smjeru u kojem će se ići, što potvrđuje i naš sljedeći test Citroena DS4. Svjesni smo da ovaj automobil, iako tako izgleda, nije sportska izvedba modela C3, nego je više dizajnerski usmjerena. Kad kažemo dizajnerski, onda mislimo na moderan stil koji, iako mnogi tvrde da je retro, nikako ne ide u tom smjeru. Što više, kao što smo i započeli, tvrdimo da i pola stoljeća kasnije Citroen i dalje gleda prema budućnosti. U sigurnosnom segmentu vjerojatno nema zvjezdice koju DS3 nije dobio, tako da spada u sami vrh sigurnih vozila. I u konačnici, omjer uloženo-dobiveno svakako je realan za jedan ovakav automobil koji ćete voljeti voziti. Budite sigurni da će Autoklik i dalje pratiti evoluciju DS modela, jer mi volimo moderno. U današnjoj emisiji aukcija vam predstavlja Vozilo tjedna. Za više informacija posjetite eukcija.hr. Novi Citroen DS4 donosi primamljiv spoj premijskog izgleda i hrabrog pristupa stiliziranja automobila s naglaskom na zadovoljstvo u vožnji. Kombinira sofisticiranost i otmjenost, stvarajući izvanrednu svestranost i svakodnevnu praktičnost unutar kompaktnog dizajna, kako eksterijera, tako i nadasve primamljivog interijera. Citroen ovaj automobil opisuje kao kompaktnog i mišićavog, a kao baza poslužio je Citroen C4.
rezultat potpuno kreativnog dizajna. Citroen DS4 hrabro uklapa miks najpoželjnijih stilskih referenci da se stvori uzbudljiv nov prijedlog automobila. Vozačevo sjedalo ergonomski je oblikovano da bude udobnije, a kabinom DS4 dominira veliki panoramski vjetrobran koji je produžen sve do krova, pružajući bolju vidljivost i prirodno osvjetljenje same kabine automobila. Komandna ploča, ispod koje se nalazi središnja konzola sa začuđujuće malo tipki na sebi, koristi visoko kvalitetne materijale za poboljšani osjet dodira. DS4 dolazi sa izborom od 5 motora, 2 dizelska i 3 benzinska. HDI motori manje zagađuju okoliš i troše manje goriva, a DS4 može se uzeti i sa Citroenovom mikrohibridnom tehnologijom i time smanjiti potrošnju goriva i emisije CO2 do čak 15% u gradskoj gužvi. DS-ov potpis na haubi kompletiraju upečatljiva LED svjetla oko maglenki. Ledice su osvjetljene i danju i noću. Oku privlačan profil koji ima kromirane okvire svojih zatamljenih prozora još je više istančan sa mišićavijim blatobranima koji naglašavaju mogućnost za velike kotače do 19 inča. Još jedan element koji doprinosi svestranosti DS4 jest prtljažnik od 370 litara koji je po zapremini u rangu s ostalim sedanima. DS4 dolazi sa pregršt pretinaca za oblaganje stvari, pa putnici što manje stvari moraju nositi u rukama. Najveći pretinac je ohlađen, osvjetljen i zaštićen kliznim poklopcem, a osim prostora za boce, također ima i USB port te 12-voltnu utičnicu. DS4 nasljednik je prethodnog modela DS3 i samo potvrđuje Citroenov smjer modernog dizajna i kvalitete kao imperativ u daljem razvoju. Hvala vam što ste bili s nama. Pratite nas i dalje na autoklik.hr i indeks.hr.